24 godine život je tekao u neizvjesnosti i svake godine na ovaj dan pitali smo se hoćemo li doživjeti taj dan da i njegove posmrtne ostatke ukopamo ovdje, da imamo gdje doći, pomoliti se i isplakati. I ovo nije sramota samo Bosne i Hercegovine, ovo je sramota cijelog svijeta, ovo se desilo na očigled svi. I evo danas, nakon 24 godine, još veća ljutnja se javlja. Zašto je to dozvoljeno? Ko je to dozvolio? Znamo ko su monstrumi koji su počinili ove gnusne zločine, a ko je dozvolio?